ne citiraju zbog gluposti. A bivši potpredsjednik SDS-a Ognjen Tadić predstavio je prvi put Narodnu stranku koju je još prošli tjedan potvrdio u Osnovnom sudu u Banja Luci. Poručio je kako se mora popraviti teško stanje u Republici Srpskoj, te da ova stranka upravo to ima za cilj. Kao razlog za osnivanje stranke Tadić je naveo prednost višestranačkog sistema koji omogućava građanima da isprave političko ponašanje onda kada nisu zadovoljni ponašanjem političkih predstavnika. Novoformirana Narodna stranka stvaraće rješenja i okupiti ljude koji mogu da iznesu planove i programe od kojih zavisi budućnost Republike Srpske. Mi tek imamo namjeru, ali iskrenu i vrlo otvorenu, da sarađujući sa drugima stvaramo rješenja. Da pravimo planove i programe koji jesu u stanju da riješe probleme koje Republika Srpska ima. Mi smo ljudi koji žive s narodom, poručio je Tadić, te naglasio kako stranka za cilj upravo ima biti uz narod i raditi na boljoj budućnosti svih građana. I nama je potpuno jasno da nastanak bilo koje političke stranke u današnje vrijeme od strane naroda može biti doživljen kao nastanak nove krvopije, koja ima jedinu namjeru da otme nešto od naroda i da se na takav način okoristi. Takav stav je posljedica brojnih izdaja koje su građani doživjeli, tvrdi Tadić. Narodnu stranku čeka trnovit put kako bi se predstavili u najboljem svjetlu. Imamo načela narodne politike. Oni su mjera našeg uspjeha. Ako postignemo ono što je sadržano u tim načelima, mi ćemo smatrati da je razlog za osnivanje Narodne stranke ostvaren. Tadić je pozvao javnost da aktivno sudjeluje, da ukazuje na probleme te da zajedno rade na njihovom rješavanju. Poručuje kako ovo nije privatna stranka, niti će ikada biti. Ovo je stranka koju činom osnivanja dajemo na upotrebu narodu Republike Srpske. Mnogo je nagomilanih problema u Republici Srpskoj, a rješenja još nema na pomolu. Tadić za takvu situaciju krivi vrhove dvije najznačajnije stranke, koje predstavljaju taoce tuđih politika. Nekada nam je simpatično što ti uticaji dolaze sa istoka, nekada što dolaze sa zapada, ali su to tuđe politike. To nisu politike naroda Republike Srpske. Mi želimo da upravljamo i da pritom to upravljanje podredimo politici koja je po mjeri naroda Republike Srpske, a ne bilo koje svjetske sile ili bilo kog centra moći. Šteta koja je nanesena Republici Srpskoj mora biti popravljena, naglasio je Tadić, i ova stranka će vrijedno raditi na tome. Potpredsjednici novoformirane stranke su Gordana Lazić i Ljubo Ninković. Organizacioni direktor je Vladislav Babić, Aleksandar Savanović je programski direktor stranke, a Siniša Vidović poslovni direktor. Sekretar za međunarodnu saradnju Narodne stranke je Jovo Ateljević.